Argentina dojmovi nakon osvajanja svjetskog naslova u Rusiji? Stvarno se osjećam presretno. Bilo je jako teško iz nas jedan dana napornog natjecanja. Ali na kraju sav trening i sve za što smo se trudili cijelu sezonu i cijelu našu karijeru, sve se na kraju uvijek isplati, tako i ovaj put. Gdje je više s tolikim medaljama, s tolikim kolajnama? A, naći ćemo mjesto za ovo. Eto ga, i suze radosnice su potekle kad si vidjela ko te sve dočekao, koliko ljudi je došlo. Jesu, stvarno je divno vidjeti toliko ljudi da nam daje potporu i da zajedno s nama uživaju u našim uspjesima. Hvala ti. Hvala naravno svima. Hvala ti. Hvala vam.